Dobrodošli na kanal Moji recepti. Dragi moji, danas za vas pripremam domaći bijeli hljeb. Za ovaj brzi i jednostavni recept potrebne su vam 3 šolje bijelog brašna, 1 kašikica soli, pola kašikice kvasca i šolja i pol tople vode. Suhe sastojke pomiješati. Lagano dodavati vodu i miješati. Ono što je meni super kod ovog recepta je to što se tijesto ne mijesi, što vam nije potrebno nikakvo posebno ni pretjerano znanje kada je u pitanju tehnika izrade tijesta rukama, već je potrebno da uzmete neku kašiku, drvenu varjaču ili kao ja neku silikonsku špatulu i da samo izradite tijesto, ili možete da koristite i mikser. Izrađeno tijesto prekriti prozirnom folijom i ostaviti 3 sata. Nakon 3 sata tijesto je baš lijepo nadošlo i možemo pristupiti daljem radu. Radnu površinu posuti brašnom. Prebaciti tijesto. I pristupiti izradi vekne. Kao što sam već napomenula, ovaj hljeb se ne mijesi, nego se samo preklapa. Što znači da je samo rukama potrebno malo oblikovati veknu. Znači možete koristiti ruke, možete opet koristiti neku špatulu, kako je vama lakše. I samo nekoliko puta preklopiti tijesto. Oblikovano tijesto prebaciti u zdjelu u koju smo prethodno stavili papir za pečenje. Prekriti krpom i ostaviti pola sata. Za to vrijeme zagrijati rednu zajedno sa posudom u koju ćemo peći hljeb na 240 stepeni. U zagrijanu posudu prebacimo hljeb, poklopimo i pečemo pola sata. Nakon pola sata sklonimo poklopac i pečemo još 15 minuta da lijepo porumeni. Nakon pečenja hljeb zaista ima prelijepu boju i hrskavu koricu, još je jedino potrebno ostaviti hljeb da se ohladi, izrezati i poslužiti. Prijatno!